oko. Ne mogu Onda što se tiče korone, još jedna obavijest. Ove godine imamo oznake, imamo strelice koje smo kolcima zabili u zemlju. Masio, ali duplo. Bravo, Sape, to je uopće dostignuće da si još živ. I 16. I to je to. Grbić je slušio ove godine. Ti si prvi. Svaka čast. Bravo. Super, odlično.